Predragocje na krvi Isusa Krista, opravdani besplatno njegovom milošću kroz otkupljenje koje je u Kristu Isusu, kojega je Bog postavio kao pomirnicu povjeri u njegovoj krvi. Da objavi svoju pravednost za oproštenje prošlih grijeha po Božjoj strpljivosti, da objavi, kažem, u ovo vrijeme svoju pravednost, da bude pravedan i opravdava onoga koji vjeruje u Isusa. Rimljanima 3:24-26. Dok su blagovali, uze Isus kruh, blagoslovi ga, razlomi ga i dade učenicima i reče: uzmite, jedite, ovo je moje tijelo. I uze čašu, zahvali i dade im govoreći: pijte iz nje svi, jer ovo je krv moja novoga zavjeta, koja se za mnoge proljeva na oproštenje grijeha. Matej 26:26-28. I dok su blagovali, Isus uze kruh, blagoslovi ga, razlomi ga i dade im i reče: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje. I uze čašu, zahvali i dade im je, i svi iz nje piju. A on im reče: ovo je krv moja novoga zavjeta, koja se za mnoge proljeva. Marko 14:22-24. I uze kruh, zahvali, razlomi ga i dade im govoreći: ovo je tijelo moje koje se za vas predaje, ovo činite meni na spomen. Isto tako i čašu poslije večere govoreći: ova je čaša novi zavjet u mojoj krvi koja se za vas prolijeva. Luka 22:19-20. Tada im Isus reče: zaista, zaista, kažem vam, ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Tko blaguje moje tijelo i pije moju krv, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Jer tijelo je moje pravo jelo i krv je moja pravo piće. Tko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni prebiva i ja u njemu. Ivan 7:7-56. Toga te uzimam da zabilježiš ovaj dan, da sam ja čist od krvi svih ljudi. Jer nisam se libio navjestiti vam sam Božji savjet. Pazite dakle na sebe i na sve stado nad kojim vas je Duh Sveti postavio nadglednicima da pasete crkvu Božju koju je On stekao svojom krvlju. Dijela 8:26-28. Mnogo ćemo više, sada opravdani njegovom krvlju, po njemu biti spašeni od gnjeva. Rimljanima 5:9. Čaša blagoslovna koju blagoslivljamo nije li zajedništvo krvi Kristove? Kruh koji lomimo nije li zajedništvo tijela Kristova? 1. Korinčanima 10:16. Na isti je način uzeo i čašu, kad je večerao, govoreći: ova čaša je novi zavjet u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Jer kad god jedete ovaj kruh i pijete ovu čašu, navješćujete smrt Gospodnju dok On ne dođe. Stoga tko god nedostojno jede ovaj kruh i pije čašu Gospodnju, bit će krivac tijela i krvi Gospodnje. 1. Korinčanima 11:25-27. Predodredivši nas za posinjenje od Isusa Krista k sebi, prema volji njegovoj, na hvalu slave svoje milosti, kojom nas učini prihvaćenima u ljubljenome. U njemu imamo otkupljenje krvlju njegovom, oproštenje grijeha po bogatstvu milosti njegove, Efežanima 1:5-7. Ali sada u Kristu Isusu, vi koji ste ponekad bili daleko, postali ste blizu Kristovom krvlju. Efežanima 2:13. Zahvaljujući Ocu,
koji nas je učinio sposobnima da budemo dionici baštine svetih u svjetlu, koji nas je izbavio iz vlasti tame i preveo u kraljevstvo svoga dragog sina, u kojemu imamo otkupljenje. Kroz njegovu krv, čak i oproštenje grijeha, Kološanima 1:12-14. I pomirivši se krvlju križa njegova, po njemu sve pomiriti sa sobom, po njemu, kažem, bile one stvari na zemlji ili stvari na nebu. Kološanima 1:20. Budući da su djeca dionici krvi i mesa, i on je također uzeo dio toga, da smrću uništi onoga koji ima moć smrti, to jest đavla, Hebrejima 2:14. Ima 9. Tada je doista prvi savez imao i uredbe božanske službe i svjetovno svetište. Tamo je napravljen šator, prva u kojoj bijaše svijećnjak, stol i kruh priloženi, koji se zove svetište. A nakon drugog zastora, šator koji se zove najsvetije od svega, imao je zlatnu kadionicu i kovčeg saveza obloženu naokolo zlatom, u kojem je bio zlatni lonac s manom i štap Aronov koji je pupao. I ploče saveza i nad njim kerubini slave koji zasjenjuju pomirilište, o čemu sada ne možemo posebno govoriti. Kad je to tako bilo određeno, svećenici su uvijek ulazili u prvi šator vršeći službu Božju, ali u drugu je ulazio veliki svećenik sam jednom svake godine. Ne bez krvi, koju je žrtvovao za sebe i za prijestupe naroda. Duh Sveti ovim označuje da put u svetinju nad svetinjom još nije bio otvoren, dok je prvi šator još stajao, što je bio lik za tadašnje vrijeme, u kojem su se prinosili i darovi i žrtve, koje nisu mogle učiniti onoga koji je vršio službu savršenim, što se tiče savjesti, što je stajalo samo u jelima i pićima i raznim pranjima i tjelesnim uredbama, nametnutim im do vremena reformacije. Krist je došao kao veliki svećenik budućih dobara, po većem i savršenjem šatoru, nerukotvorenom, to jest, ne od ove građevine, ni krvlju jaraca, ni teladi, nego vlastitom krvlju jednom uđe u sveto mjesto, zadobivši nam vječno otkupljenje. Jer ako krv bikova i jaraca i pepeo junice škropeći nečiste posvećuje za čišćenje tijela, koliko će više krv Kristova, koji je po duhu vječnom primio sebe neokaljanog Bogu, očistiti vašu savjest od mrtvih djela da služite Bogu živome. I zato je on posrednik novoga zavjeta, da po smrti, za otkupljenje prijestupa koji su bili pod prvim zavjetom, pozvani prime obećanje vječne baštine. Tamo gdje je oporuka, nužno mora biti i smrt ostavitelja, jer oporuka ima snagu nakon što ljudi umru. Inače nema nikakve snage dok oporučitelj živi, pri čemu ni prvi zavjet nije posvećen bez krvi, jer kad je Mojsije rekao sve zapovjedi svemu narodu po zakonu, uze krvi od teladi i od jaraca, s vodom, i crvenom vunom i izopom i poškropi i knjigu i sav narod, govoreći, ovo je krv zavjeta koju vam je Bog naložio. Povrh toga poškropi krvlju i šatori sve službeno posuđe, i gotovo sve se po zakonu čisti krvlju, a bez prolijevanja krvi nema oprosta. Stoga je bilo potrebno da se obrasci stvari na nebu očiste ovime, nego same nebeske stvari s boljim žrtvama od ovih. Krist doista ne ulazi u rukotvorna svetinja, koja su slike istinite, nego u samo nebo, da se sada pojavi u prisutnosti Božjoj za nas, niti da se često žrtvuje,
kao što veliki svećenik svake godine ulazi u svetište s krvlju drugih, morao je, doista, često trpjeti od postanka svijeta, a sada se jednom pojavio na svršetku svijeta da svojom žrtvom ukloni grijeh. I kao što je ljudima određeno jednom umrijeti, a poslije toga sud, tako je Krist jednom bio ponuđen da ponese grijehe mnogih, i onima koji ga očekuju pojavit će se drugi put bez grijeha na spasenje. Jer nije moguće da krv bikova i jaraca ukloni grijehe. Hebrejima 10 preko 4. Imajući dakle, braćo, smjelosti ući u svetinju po krvi Isusovoj, Hebrejima 10.19. Kad će se jače kazne, pretpostavite, smatrati dostojnim onaj koji je izgazio Sina Božjega i krv saveza, kojom je posvećen, smatrao nesvetom stvari i činio je protiv duha od milosti. Hebrejima 10 i 29. I Isusu, posredniku novoga saveza i krvi škropljenja, koja govori bolje od Abelove. Hebrejima 12 i 24. Jer tijela onih zvijeri, čiju krv veliki svećenik unosi u svetište za grijeh, spaljuju se izvan tabora, stoga je i Isus, da bi mogao posvetiti narod svojom krvlju, trpio izvan vrata. Hebrejima 13.11-12. A Bog mira, koji je ponovno doveo od mrtvih našeg gospodina Isusa, velikog pastira ovaca, krvlju vječnog saveza, neka vas učini savršenima u svakom dobrom dijelu da vršite njegovu volju, čineći u vama ono što je ugodno u njegovim očima, po Isusu Kristu. Kojemu slava u vijeke vjekova. Amen. Hebrejima 1.20-21. Izabrani prema predznanju Boga Oca, po posvećenju duha, na poslušnost i škropljenje krvlju Isusa Krista. Milost vam i mir neka se umnoži. 1. Petrova 1 preko 2. Či da znate da niste bili otkupljeni raspadljivim stvarima, kao što su srebro i zlato, od vašeg ispraznog razgovora primljenog predajom od vaših otaca, ali dragocjenom krvlju Kristovom. Kao od janjeta bez mane i bez mane, 1. Petrova 1.18-19. Ali ako u svjetlosti hodimo, kao što je on u svjetlosti, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa Krista, Sina njegova. Čisti nas od svakoga grijeha. 1. Ivanova 1 preko 7. Ovo je onaj koji je došao vodom i krvlju, Isus Krist, ne samo vodom, nego vodom i krvlju. A duh je taj koji svjedoči, jer duh je istina. Jer troje je što svjedoči na nebu, Otac, Riječ i Duh Sveti, i ovo je troje jedno. I troje je što svjedoči na zemlji, Duh, Voda i krv, i ovo troje je jedno. Ako primamo svjedočanstvo ljudi, svjedočanstvo je Božje veće, jer ovo je svjedočanstvo Božje kojim je svjedočio za svoga Sina. 1. Ivanova 5.6-9. I od Isusa Krista, koji je svjedok vjerni i prvorođeni među mrtvima, i knez nad kraljevima zemaljskim, njemu koji nas je ljubio i koji nas je oprao od naših grijeha u vlastitoj krvi i koji nas je učinio kraljevima i svećenicima Bogu i Ocu svome. Njemu slava i vlast u vijeke vjekova. Amen. Otkrivenje 1.5-6. Zapjevaše novu pjesmu govoreći: Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio ubijen i otkupio si nas Bogu svojom krvlju iz svakog plemena i jezika i naroda i narod. Otkrivenje 5 preko 9.
A ja mu rekoh, gospodine, ti znaš. I reče mi, ovo su oni koji dođoše iz velike nevolje i okraše haljine svoje i ubijeliše ih u krvi janjetovoj. Otkrivenje 7 i 14. I pobjediše ga janjetovom krvlju i riječju svoga svjedočanstva, i nisu voljeli svoje živote do smrti. Otkrivenje 12 i 11. I vidjeh nebo otvoreno i gle, bijeli konj. I onaj koji sjedi na njemu zvao se vjerni i istiniti, i po pravdi sudi i ratuje. Oči su mu bile kao plamen ognjeni, a na glavi mnoge krune. I imao je napisano ime koje nitko nije znao osim njega samog. I bijaše obučen u haljinu umočenu u krv, a ime mu je riječ Božja. I vojske koje bijahu na nebu slijedile su ga na bijelim konjima. Odjevene u laneno platno, bijelo i čisto. Otkrivenje 7 i 11 minus 14. Gledajmo nepomično u Kristovu krvi, vidjet ćemo kako je njegova krv dragocjena u Božjim očima, prolivena za naše spasenje, zadobila je milost obraćenja za sav svijet. Prvi. Poslanica Klementa Korinčanima 4,5. I još joj dadoše znak, da iz svoje kuće objesi grimizno uže, nalažući time da krvlju našega gospodina bude otkupljenje za sve koji vjeruju i upaju se u Boga. Vidite, ljubljeni, kako je u ovoj ženi bilo ne samo vjere, nego i proročanstva. Prvi poslanica Klementa Korinčanima 6,10. Poštujmo našega gospodina Isusa Krista, čija je krv dana za nas. Prvi. Poslanica Klementa Korinčanima 10,6. Milosrđem nas je gospodin pridružio sebi, dok je za ljubav koju je pokazao prema nama gospodin naš Isus Krist dao svoju krv za nas, po Božjoj volji. Njegovo tijelo za naše tijelo, njegovu dušu za naše duše. Prvi poslanica Klementa Korinčanima 21,7. Zbog toga se naš gospodin udostojio predati svoje tijelo uništenju, kako bismo oproštenjem naših grijeha mogli biti posvećeni, odnosno škropljenjem njegovom krvlju. Jer ovako kaže pismo, on bijaše ranjen za naše prijestupe, on bijaše izbijen za naše bezakonja. I njegovom krvlju mi smo ozdravljeni. Kao janje na klanje vođen je i kao njema ovca pred svojim strigačima nije otvorio usta. Barnabina opća poslanica 4:1-3. Ako ste budući Božji sljedbenici i potaknuši se Kristovom krvlju savršeno izvršili djelo koje vam je bilo prirodno. Ignacijeva poslanica Efežanima 1,3. Ignacije, koji se zove i Teofor, svetoj crkvi koja je u travu u Aziji, miljenik Boga Oca Isusa Krista, izabranik i dostojan Boga, imajući mir po tijelu i krvi i muku Isusa Krista, nade naše u uskrsnuću koje je po njemu. Koje također pozdravljam u punini, nastavljajući u apostolskom karakteru, želeći mu svu radost i sreću. Ignacijeva poslanica Traljanima 1:1. Zato obucite se u blagost, obnovite se vjerom, to jest tijelom gospodnjim i u milosrđu, to jest krvi Isusa Krista. Ignacijeva poslanica Traljanima 2,7. Želim kruh Božji koji je tijelo Isusa Krista, od potomstva Davidova, a piće za kojim žudim je njegova krv, koja je neraspadljiva ljubav. Ignacijeva poslanica Rimljanima 3,5. Ignacije, koji se zove i Teofor, crkvi Boga Oca i gospodina našega Isusa Krista, koja je u Filadelfiji u Aziji, koja je zadobila milosrđe utvrđena u skladu s Bogom
i radujući se uvijek u muci našega gospodina i ispunjena svim milosrđem njegovim uskrsnućem, koje i ja pozdravljam u krvi Isusa Krista, koja je naša vječna i neokaljana radost, osobito ako su u jedinstvu s biskupom i prezbiterima koji su s njim i đakonima postavljenima po umu Isusa Krista, kojega je po svojoj volji postavio u svoj čvrstoć i po svome Duhu Svetome, jer samo je jedno tijelo gospodina našega Isusa Krista i jedna čaša u jedinstvu njegove krvi, jedan oltar. Ignacijeva poslanica Filadelfijanima 1.1.11. Jer primijetio sam da ste utvrđeni u nepokolebljivoj vjeri, kao da ste tijelom i duhom pribijeni na križ gospodina našega Isusa Krista i potvrđeni su u ljubavi kroz Kristovu krv. Budući da smo potpuno uvjereni u stvari koje se odnose na našeg gospodara. Ignacijeva poslanica Smirnjanima 1.3. Neka se nitko ne zavarava, i ono što je na nebu, i slavni anđeli, i knezovi. Vidljivi ili nevidljivi, ako ne vjeruju u Kristovu krv, bit će im na osudu. Ignacijeva poslanica Smirnjanima 2.12. Pozdravljam vašeg vrlo dostojnog biskupa i vaš časni prezbiteri i vaši đakoni. Moji suslužitelji i svi vi općenito i svaki posebno u ime Isusa Krista i u njegovom tijelu i krvi, u njegovoj muci i uskrsnuću i tjelesno i duhovno i u jedinstvu Boga s vama. Ignacijeva poslanica Smirnjanima 3.22. Njemu je sve podređeno i što je na nebu i što je na zemlji, kome će se klanjati svako živo biće, koji će doći da bude sudac živima i mrtvima. Čiju će krv Bog tražiti od onih koji vjeruju u njega? Polikarpova poslanica Filipljanima 1.7. Ali oni koji ne drže njegove zapovjedi, bježe od svog života i protivnici su mu. A oni koji ne budu slijedili njegove zapovjedi, predat će se smrti i svatko će biti kriv za svoju krv. Treća knjiga Herme 10.13. Razmišljali su dakle među sobom hoće li otići i to pokazati Pilatu. I dok su oni još razmišljali o tome, nebesa se ponovno otvaraju i izvjesni čovjek silazi i ulazi u grobnicu. Kad to vidješe satnik i oni koji bijahu s njim, pohitaše noću k Pilatu, napustivši grob koji su promatrali, i pripovjediše sve što su vidjeli, jako ražalošćeni i govoreći, uistinu, on bijaše sin Bog. Pilat odgovori i reče, ja sam čist od krvi Sina Božjega, ali vi ste to odredili. Tada se svi približiše i zamoliše ga da zapovjedi stotniku i vojnicima da ne govore ništa o onome što su vidjeli. Jer bolje je, kažu oni, da budemo krivi za najveći grijeh pred Bogom. I da ne padnu u ruke naroda, Židova i da budu kamenovani. Pilat je stoga zapovjedio stotniku i vojnicima da ne govore ništa. Izgubljeno evanđelje po Petrovu 1.11. Tada je riječ Božja došla Adamu i rekla mu, o Adame, kao što si ti prolio svoju krv, tako ću i ja proliti svoju vlastitu krv kada postanem tijelo od tvoga potomstva. I kao što si ti umro, o Adame, tako ću i ja umrijeti. I kao što si ti sagradio žrtvenik, tako ću i ja tebi načiniti žrtvenik na zemlji, i kao što si ti primio svoju krv na njemu. Tako ću i ja prinijeti svoju krv na žrtveniku na zemlji, i kao što si ti tražio oprost kroz tu krv, tako ću i ja učiniti svojom krvlju oproštenje grijeha i izbrisati prijestupe u njoj. Prva knjiga o Adamu i Evi 24 preko 4 minus 5.
Opet, što se tiče vode života koju tražiš, neće ti biti dana danas, ali na dan kad ću proliti svoju krv na tvoju glavu u zemlji Golgoti. Jer će moja krv biti voda života za tebe u to vrijeme. I ne samo za tebe, nego za sve one iz tvog potomstva koji budu vjerovali u mene. Neka im bude na vječni počinak. Prva knjiga o Adamu i Evi 42:7-8. Bog je dalje rekao Adamu, tako će se i meni dogoditi. Na zemlji, kada budem probodeni, krv će teći krvi voda iz mog boka i teći preko mog tijela, što je prava žrtva i koji će se primijeti na žrtveniku kao savršeni prinos. Prva knjiga o Adamu i Evi 69:6.